I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu i upravo na novi serijal. Ako želite da nastavimo ovaj serijal, ostavite like, pretplatite se na kanal, znači to je da igramo Minecraft. Evo, napravit ćemo samo svijet kako nas piše serijal, gdje ćemo da igramo, znači snimat ću 10 epizoda pa druga sezona. Znači, dok se čita svijet, znači evo nas. Znači evo, ovo neće da bude sad video dok ćemo mi da pravimo igramo, nego samo da vam kažem da ćemo ovo da igramo, to je da se zakušamo negdje i tu da stojim pa ću da snimim novi video. Znači to je bilo to.